Niki Omilevski, ukrajinski nogometni velika na polju. Pre 30-godišnjim bivšim napadačem Dinamo Kijeva slanjali su se nogometni stadioni, a navijači padali u navijački zanos. Nestašni dečko ukrajinskog nogometa, tako su ga nazivali tamošnji mediji, o svom briljantnom talentu moglo je sada biti u nekom od najvećih europskih nogometnih klubova. Osobina je htjela dukciju. Nakon Dinamo Kijeva odlazi u Tursku, potom je imao dužu nogometnu pauzu. A onda se tog sjajnog nogometaša sjetio Boris Perek, nekadašnji kondicijski trener Dinamo Kijeva i doveo ga u Hajduk. Nikada ne znaš kada i gdje, u kakvom momentu možeš nakazati. Nikad ne znaš što život donosi. Mene je doveo u Hajduk. Jako sam sretan što sam ovdje. Pozvao me moj prijatelj Boris Perek. Lijepo mi je, sretan sam ovdje, želim i dalje što bolje igrati i graditi karijeru u Hajduku. Artjom je nogometna klasa, sjajan tehničar, vrsta napadač, koji se igri nazire u sugi stragovi onog izvanzemaljskog nogometa koji igra u Dinamo Kijevu, kažu nogometni stručnici. On još uvijek traži svoju nekadašnju pravu formu. Drago mi je što sam u Hajduku. Zadovoljan sam kako trenutno igram, kako napredujem. Naravno, uvijek bih mogao bolje i imam na čemu raditi. Ponekad mi se na nekim utakmicama ponavljaju oni blistavi trenuci kakve sam imao dok sam igrao Dinamo Kijevu. Ovo ljeto ću vidjeti što i kako dalje. Hoću li imati kakvi ponuda za transfer koje bi zadovoljile mene i klub, pa ćemo odlučiti što i kako dalje. Bjelorus po rođenju Ukrajinu stiže s 12 godina. Nogometni zanat brusi u omladinskoj školi Dinamo Kijeva. Uskoro dobila je ukrajinsko državljanstvo. Za ukrajinsku reprezentaciju odigrao je 50 utakmica, zabio 8 golova. Kažu da je bio bolji od velikog Andreja Ševčenka s kojim je tada igrao. Drago mi je što sam imao tu čast igrati sa Ševčenkom. Bili su to slavni dani ukrajinskog nogometa, a Ševa je bio istinski lider momčadi. Njegovo ime, ime je zaista pravog nogometnog velikana. Bad boy, kako su ga zvali nakon burnih mladenačkih godina u kojima je slupao i 20 upočena automobila na Ferrarija i Ferrarija, ustao čini se u nekom mirnijem zrelije drugo polovrijeme svog života i karijere. U Splitskom Hajduku traži priliku za novi nogometni početak i povratak na stare staze slave. Tim se ludostima sada samo slatko nasmijem. Slupao sam više skupocjenih automobila. Naludirao sam se dovoljno u životu. Što se tiče automobila, sada se vozim u malom gradskom vozilu. Shvatio sam da brzine nisu za mene više. Životna smirenost valjda dolazi s godinama. Simpatičan dečko osvoji odmah srce splitske nogometne publike. Ovdje naprosto obožavaju svog Milu, kako od Milja Splitčani zovu Milevski. Pa godi mi to kad navijaju za mene. Nevjerojatan je to osjećaj. Nekad navijaju za mene kad dobro igram, a ponekad mi znaju izviždati, što je opet dobro, jer znam da moram nešto popraviti u igri. Iako je s Cristianom Ronaldom prijateljeva od tinejdžerskih dana, njegov nogometni uzor ipak je netko drugi. To je il capitano, odnosno Francesco Totti, a Italija zemlja njegovih nogometnih snova. Koji klub? Roma, definitivno moj najdraži klub. Parli italijanski? Italijanski, malo. Dai, dimmi qualcosa. Buongiorno. Buongiorno. Sei un calciatore di Roma. Calciatore, famoso calciatore, Francesco Totti. Iako već u zrelim nogometnim godinama, Artjomov talent još uvijek je tu. Još da ga posluži njegova ubojita desnica, pa da Hajduk na radost navijača dovede u Europu, a sebe možda u zemlji svojih snova Italije. To mu od srca želim.